sam da je Novi Vinodolski po svemu čudan grad, ljudi se napiju u 11, otrijezne u 1, onda idu ručak, dođu k sebi, onda i opet je ovo navalo još jednom navečer, cijela priča, a za to su zadužena dva vrhunska benda, kako na ovoj pozornici, tako i na onoj drugoj, kod kućice Djeda Mraza, večeras na 8, 7, 6, 5, sve najbolje ljudi dragi, neka vam 2023. ime grada Novog Vinodolskog, turističke zajednice, svih udruga koje su sudjelovali u ovoj priči donese sreće, zdravlja, ljubavi, a dobro, godina iza nas, znamo da koji svaka godina nosi i neke lijepe, a neke one manje lijepe trenutke, tako da evo nadam se, kako Gabi Novak u pjesmi kaže, da ćemo pamtiti one sretne dane.